Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, koja boravi u trodnevnoj službenoj posjeti Bosne i Hercegovine, kazala je danas da je Hrvatska istinski prijatelj Bosne i Hercegovine, koji želi samo dobro ovoj zemlji i u njenim unutarnjim pitanjima, ali i u drugim vanjsko-političkim prioritetima. Dodala je da Hrvatska geografski grli Bosnu i Hercegovinu, te je važno graditi međusobne odnose, iznoseći podatak da je Hrvatska uložila 1 milijardu eura u gospodarstvo Bosne i Hercegovine, 1,6 milijardi eura iznosi prošlogodišnja vanjsko-trgovinska razmjena. Grabar-Kitarović odbacila je, nakon susreta sa članovima predsjedništva BiH, tvrdnje o miješanju Hrvatske unutarnje stvari BiH, dodajući da se u posljednje vrijeme stvarala negativna klima u odnosima dviju zemalja. Kako se, nažalost, posljednjih tjedana i posljednjih mjeseci u medijima i u jednoj i drugoj državi stvarala negativna klima, ne samo oko ovoga posjeta, već općenito oko odnose između Hrvatske i Bosne i Hercegovine i naših namjera u Bosni i Hercegovini, htjela bih ovdje poslati nekoliko važnih ključnih poruka. Doista držim da je vrijeme da u ovom izravnom razgovoru i dijalogu, ne samo s članovima predsjedništva i sa drugim dužnosnicima s kojima ću se danas susresti, već i sa bosansko-hercegovačkom javnošću, sa sva tri naroda, sa svim građanima, državljanima Bosne i Hercegovine, pošaljem jasne i nedvosmislene poruke, jer, nažalost, posljednjih se tjedana i mjeseci puno toga izvlačilo izvan konteksta, interpretiralo ili neke elemente kojih se ja nisam dotakla stavljalo meni na dušu ili Republici Hrvatskoj. Dijalog je uvijek najbolji put prema naprijed, pogotovo ukoliko postoje bilo kakve nedoumice, ukoliko postoje bilo kakva pitanja. Pa eto, kao predsjednica Republike Hrvatske želim reći da je moja prva dužnost štititi državne interese Republike Hrvatske i nacionalne interese hrvatskog naroda. No isto tako, imam dužnost graditi mir i odnose suradnje i prijateljstva sa svim državama, prije svega sa susjednim državama. A nema zemlje s kojom je potrebnije izgrađivati takve odnose od Bosne i Hercegovine. Republika Hrvatska je činjenicom koju sam već spomenula da dijelimo 1001 km dugu granicu s Bosnom i Hercegovinom svojim ustavom, ali i kao država potpisnica Washingtonskog i jamac provedbe Daytonskog ugovora, obvezana pozorno pratiti procese u Bosni i Hercegovini i prijateljski iznositi moguće izazove koje uočava. To se nikako ne može tumačiti miješanjem u unutarnje stvari, odnosno unutarnja pitanja naše susjedne i prijateljske države, jer Republika Hrvatska pritome polazi od i zagovara temeljna načela na kojima je uspostavljena Bosna i Hercegovina, a ne pojedinačna partikularna rješenja. Kolinda Grabar-Kitarović kazala je kako je Hrvatska uvijek bila i ostaće prijatelj Bosne i Hercegovine i snažan zagovornik jednakopravnosti svih njezinih naroda i građana. Možda nema drugih država u svijetu koje su upućenije jedna na drugu kao što su to Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Povijesno, gospodarski, prometno, kulturno, dakle naše druge dvije države doista, rekla bih, i dišu zajedno. Osim toga, naravno, ono što je nama u Hrvatskoj posebno bitno je da je Bosna i Hercegovina i domovina i hrvatskog naroda. Moja briga o njegovoj dobrobiti, na koju sam obvezana i svojom dužnošću, ali i svojim dubokim osjećajima, te naravno i slovom Washingtonskog i Daytonskog sporazuma, dio je želje za dobrobiti svih naroda i svih građana Bosne i Hercegovine, bez obzira na njihovu vjeru i naciju. Bojim se da u Bosni i Hercegovini, kad sagledavamo situaciju i kad gledamo prema rješenju nekih unutarnjih pitanja koje opterećuju državu, da se to često promatra, ono što bi Amerikanci rekli, zero sum game. Dakle, kao igra nultoga zbroja. Da se često promatra da je dobitak za jedan narod automatski gubitak za neki drugi narod. Međutim, to ne mora i ne smije apsolutno tako biti.
To što se mi zalažemo za prava Hrvata u Bosni i Hercegovini, za konstitutivnost hrvatskog naroda, ne znači da ni na koji način omalovažavamo ili želimo da ta prava idu na uštrb ostalih naroda i naravno svih manjina i građana Bosni i Hercegovine. Hrvati u Bosni i Hercegovini jesu njezin konstitutivni narod koji u konzumiranju svojih suverenih prava ne želi ništa drugo nego mir i ravnopravnost s Bošnjacima i Srbima. Hrvati u Bosni i Hercegovini nisu bili i nikada neće biti nacionalna manjina i nisu ničim zaslužili da ih iko takvim smatra, niti će to dopustiti. Hrvati su u Bosni i Hercegovini stoljećima živjeli, žive i živjet će, a Hrvatska će uvijek biti s njima, kao i sa svima vama ostalima u Bosni i Hercegovini. Obećala je pomoć Bosni i Hercegovini kada je u pitanju njezin put ka europskoj integraciji i aktivaciji akcijskog plana za članstvo u Sjeveroatlantskom savezu. Zahvaljujemo za sve ono što ste do sad uradili. Koliko god mi još kasnimo oko nekih detalja unutar Bosne i Hercegovine, primarno mislim na uputnu koji ćemo ovih dana privesti kraju, vjerujem da Bosna i Hercegovina zaslužuje i dalju pažnju vas, vaše administracije i vaš utjecaj kod onih unutar Evropske unije gdje nam možete pomoći da naš kandidatski status ne bude neka daleka budućnost, nego realnost ove kalendarske godine. Mislim da smo zato stvorili sve preduvjete, a to bi uveliko olakšalo odnose u čitavom području oko Bosne i istočnog Bosne i Hercegovine. Kad je u pitanju MAP, također ću vas zamoliti da upravo tamo gdje vi možete najviše sa vašim kolegama i prijateljima unutar članica NATO saveza, jednostavno talinski uvjet jes jedan oštra, jedna barijera kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, ali ja mislim da opet Bosna i Hercegovina zaslužuje pažnju da na neki način aktiviramo taj MAP i mislim da je opet pravo vrijeme ova godina, jer bojim se sa bilo kakvim zaostatkom da bi mogli jednostavno otežati dalje komunikaciju nas u Bosni i Hercegovini kad je u pitanju Atlantski savez, Sjevernoatlantski savez. Ja sam uvjeren da sve ono što ste do sada radili je bilo u interesu jačanja odnosa između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ono što sam zamolio kroz ove naše prethodne razgovore naglasio ovdje, mislim da dalje trebamo raditi na jačanju naših gospodarskih odnosa. Danas smo prvi vanjsko-trgovinski partner, ali tu postoji jako puno prostora za na neki način stvaranja preduvjeta i izgradnje dalje prometne, energetske i svih drugih oblika infrastruktura koje mogu omogućiti da mladi ljudi u Bosni i Hercegovini prepoznaju mogućnost da je Bosna i Hercegovina može biti jedno izraženo područje za investiranje, tako da svoju budućnost, svoje obitelji kreiraju u Bosni i Hercegovini, ne odlaskom u Republiku Hrvatsku ili još gore diljem svijeta. Nakon sastanka sa predsjedavajućim i članovima predsjedništva BiH, predsjednica Grabar-Kitarović razgovarala i sa članovima kolegija oba doma parlamentarne skupštine BiH te predsjedavajućim vijećem ministara Denisom Zvizdićem.